Flašić, planina o kojoj se priča šapatom. Među pastirima kruži legenda o jednoj kući duboko u šumi, gdje su noći duže nego igdje drugdje. Kažu da svjetlo u njoj nikad ne gori duže od jedne noći, jer onaj tko ga upali ne dočeka jutro. Amir, planinar iz Travnika, nije vjerovao u priče. Tražio je mir i tišinu daleko od ljudi. Kada mu je starac iz sela rekao ne idi gore poslije sumraka, samo se nasmijao. Koliba je bila prazna, barem je tako izgledalo. Na stolu je našao svijeću i komad papira na kojem je pisalo ako čuješ korake, ne diši. U ponoć svijeća je zatreperila kao da je netko prošao pored nje. Zidovi su zaškripali i onda tišina. U toj tišini čuo je disanje i nije bilo njegovo. Pogledao je prema vratima, zatvorena, prozori zatvoreni, ali između njegovih nogu hladan zrak, kao da netko diše tik ispod stola. I tada svijeća se ugasila. U mraku je čuo glas, promukao, ženskog tona. Zašto si došao? On još spava. Kad je upalio lampu, na zidu su bila urezana imena. Ispod svakog imena ista godina. 1978. Selo je tad nestalo u lavini. Ili bar tako pričaju. Izašao je van udahnuti zrak, ali magla je bila gusta kao dim. Zvukovi su dolazili sa svih strana. Koraci, šapat i dječji smijeh. Ispred njega je stajalo 3 djece, blijeda, mokra, drže se za ruke. Jedno od njih je reklo, on se budi. Iz kolibe je izašao dim, gusti crn kao pepeo. U njemu oblik čovjeka, bez lica, samo 2 duge sjene umjesto ruku. Trčao je. Svaki korak je odjekivao kao da trči po vodi. Iza njega u svakom bljesku groma, iste siluete, sve bliže. Sakrio se u staru kapelu. Na oltaru stari metalni križ. Kada ga je dotaknuo, čuo je šapat. Kasno je. Osjetio je pritisak u glavi, kao da mu netko stišće lubanju. U odrazu sjene na zidu stajala je žena. I nije disala. U tom trenutku sve se ugasilo. Još jedan krik. I Vlašić je ponovno bio tih. Samo vjetar je nosio miris dima iz kolibe. Tjedan dana kasnije pronašli su njegov ruksak. Telefon, baterija prazna. Na zidu, ispod ostalih imena, bilo je urezano još jedno. Amir. 2025. kuća pod Vlašićem ima novog stanara. Bi li ti prespavao noć u toj kolibi? Napiši u komentarima. I ne zaboravi. Vlašić nikad ne zaboravlja one koji dođu bez poziva. Zapratite za još priča.